Ja sam u svojim utiscima već govorio i već je bilo i u štampi nešto od toga. Ali moram da još jedan put ovdje podvučem da sam ja duboko impresioniran sa time što sam ovdje doživio i vidio. Prvi utisak je nevjerojatno dubok, a to je srdačnost, toplina, gostoprimstvo naroda svugdje gdje smo prolazili. A to ste vi mogli sami vidjeti. Ovdje, na Ohridu, Bitolju, svugdje gdje smo bili, Skoplju i tako dalje. Jer to se teško može sada rećima opisati. To može sam rekao, već samo čovjek da osjeća. I to je prvi utisak. Drugi utisak je moj da je od onoga posljednjega moga bivanja ovdje, jer ovdje sam ja pred 6 godina bio, počinjen ogroman napredak. I u samom Priljepu. Tada je Priljep bio u izgradnji. Već je bilo nešto tih kuća solitera, ali za 6 godina je učinjen takav skok ovdje da zbilja čovjek mora da se raduje ovako. A šta to znači? To znači da su kadrovi tu, ljudi, radni čovjek, da je tu uložio mnogo svoga truda i da taj stvaralački rad je dao zaista lijepe rezultate. To je isto tako mogu da kažem za sva ona mjesta koje smo prolazili, gdje smo se zadržali, gdje smo imali razgovor i tako dalje. Svugdje je učinjen ogroman napor. E sad, Makedonija, razumije se, bila jedna od, ako nije jedna, možda i jedina koja je bila najzaostalija od svih naših. Ali da je ona za ovo vrijeme postigla velike uspjehe, to je tačno. Ali Makedonija se još, drugovi u Makedoniji još se bore sa mnogim problemima koji su teži, veći nego što imaju recimo nekim drugim republikama. I zbog toga je bilo veoma za mene interesantno i poučno i korisno da sam čuo ovdje na licu mjesta u kojim se problemima radi, kako misle da ih rješavaju i šta bi trebala naša čitava zajednica da tu učini, pomogne, na koji način, da bi oni mogli zbilja brže se razvijati. Pa da jedan put već dođemo na taj nivo da neće biti manje razvijeni, visoko razvijeni, nego nekako ravnomernije da ide taj razvitak u našoj zemlji. Eto, to sam htio ukazati u pogledu toga razvoja ovdje. Sad razumije se, ima tu stvari koje po mom mišljenju koje smo ovdje čuli, koje zavisi mnogo od daljnjega razvoja uopšte u svijetu. Ja ne bih htio sad ući u spoljnu politiku, nego kažem, ako bude mir, ako bude sve kao što je bilo do sada, da ćemo mi to riješiti lako te probleme. Naime, šta znači lako? Riješit ćemo ih. Napora će trebati uložiti, ali ćemo ih riješiti. Samo trebamo da imamo mir, da se možemo u miru razvijati. Osim toga, što me je veoma obradovalo je to, ta duboka vera kod naroda, a ta toplina na koju smo nailazili, ona baš proističe iz toga što narod veruje nama, veruje u socijalistički sistem, u socijalistički razvitak i nama koji se nalazimo na komunistima, na čelu naše države, veruje u nas i gleda sa jednim dubokim povjerenjem u svoju perspektivu, buduću perspektivu, to je ljepši svjetnu budućnost. Takav utisak sam ja dobivao svugdje gdje sam bio, jer sam ja 6 dana posjetio 3 oblasti, odnosno 3 područja nedovoljno razvijena i sada 5 dana ovdje, to je 4 dana. 4 dana, molim je. 4 dana, jedan dan sam ovako hodao okolo tam na dvore. 4 dana i za ta 4 dana moram da kažem da sam ipak malo obogatio svoje znanje, svoje ono što sam čuo i što sam vidio. Da će meni koristiti to za moj zadatak, za moje obaveze koje ja imam prema narodima naše zemlje kao Šebrzu. Vi znate da sam ja uvijek odavno, mnogo godina, dakle više godina prije nego neki drugi, se zalagao za razvoj turizma u našoj zemlji. I gdje god dođem ja gledam
šta bi se moglo izvući u tom, tim krajevima i mjestima, šta bi se moglo učiniti da bi se tu mogao turizam razvijati. Ja smatram da je Ohrid jedno od retkih područja ili retkih mjesta u našoj zemlji gdje se može razviti vrlo, vrlo visoki stepen ovoga turizma. Samo nekad ćete morati investicije da uložite u izgradnju novih objekata, hotela, ugostiteljskih preduzeća. I kad vi aerodrom napravite za one veće, veće avione, tada kod vas će biti sigurno dupliran godišnje, ako ne više, turizam. Ja sam to sigurno. Jer takvih lijepih mjesta, toliko, kako da kažem, obiluje tim ljepotama tamo i vazduh i sve skupa, da zbilja, kada čovjek dođe tamo, pa ne mora biti ni mjesec dana, nego neko bude 10 dana, čovjek može veoma dobro se oporaviti. Ovaj puta mi je mnogo ljepši izgledan nego kad sam bio zadnji puta, prije 6 godina. A sada, Boga, mi sam obećao da ću sljedećeg godine doći tamo. Jer mi se jako sviđa.